Planetarno poznati hollywoodski glumac George Clooney demantirao je svoj navodni angažman u srpskoj kampanji protiv nezavisnosti Kosova. U Las Vegasu je Jadranka Jureško-Kero. Jadranka, koja je poruka ove priče o filmskim zvijezdama i politici? Saša, to nije ni prvi, a vjerojatno ni zadnji put da Srbi lobiraju na ovakav neprimjeren način. Sami demanti govori za sebe 1000 riječi. U politici su uvijek prisutni glumci i njih se koristi za lobiranje, ali nijedan američki glumac sigurno neće uspjeti promijeniti odluku koja je donešena u Washingtonu, a to je da se podrži nezavisno Kosovo. Lobiranje je dio politike. To se sve radi i događa u Washingtonu. Tamo postoje stotine, tisuće agencija koje su legalno bave tim poslom. I naravno da ponekad koriste i glumce. I glumci su dio cijele te priče, ali u ovom slučaju mi možemo dobro iščitati ono što je srpska propaganda uvijek radila i godinama i desetljećima, i mi smo to u Hrvatskoj osjetili, a možemo se posjetiti i one stare sintagme Dobrice Ćosića koji je rekao da je u povijesti srpskog naroda više napravila laž nego što su sve pobjede u bitkama ili na diplomatskom polju. Dakle, lobirati se ima pravo, a ovo je, ponavljam, jedan neprimjereni način i to je dobro da je glumac sam to demantirao, a vjerojatno će biti i drugih koji će demantirati, jer se spominju mnogi u ovoj priči. Pogledajmo prilog. Samo nekoliko dana nakon što je pukla priča o Georgeu Clooneyu i njegovim slavnim hollywoodskim prijateljima koji najavljuju prosvjed protiv neovisnosti Kosova, sam Clooney na svojim internetskim stranicama sve demantirao. Vijest je prvi objavio marginalni srpski list u Njemačkoj. Potom su se o slučaju naveliko raspisali mediji u Srbiji, ali i regiji. Još jedan primjer kako se može pasti na propagandu, a ona je sastavni dio lobiranja. Time se bavi gotovo svaka država svijeta. Najveća lobistička meka svakako je Washington, kao glavni grad najmoćnije države svijeta. Ondje radi čak 25.000 lobista, koji kod američkih političara pokušavaju progurati ciljeve ne samo stranih država, već i različitih interesnih skupina, gospodarskih, vjerskih, nevladinih organizacija i drugih. Zanimljivo je da su na popisu klijenata jedno od najuglednijih lobističkih tvrtki i vlada Srbije i vlada Albanije. Te usluge Beograd plaća oko $60.000 na mjesec. Albansko-američki fond je prije 3 godine raspolagao sa $10 milijuna. Nakon što je Clooney demantirao priču o organizaciji prosvjeda protiv osamostaljenja Kosova, ostaje nam vidjeti jesu li tvrdnje o sudjelovanju drugih hollywoodskih zvijezda također lažne. U međuvremenu, sve informacije iz sumnjivih izvora treba uzeti s velikom dozom rezerve. Neki lobisti za ostvarenje ciljeva ne biraju sredstva. Jadranka, imaš li informacija o drugim slavnim glumcima koji su, poput recimo Seana Connerya, navodno podržali Srbiju? Pa nema, u američkim medijima se ne pojavljuje ništa o lobiranju za Srbiju. Spominje se navodno i Richard Gere, ali zvuči mi nevjerojatno da bi Richard Gere, koji je glumio u filmu o Karadžiću, o zločincu Karadžiću, da bi on sudjelovao o ovakvim pričama. Dakle, ponavljam, ništa nije čudno o tome da se pomaže, lobira i srpskom i svim drugim narodima, ali o ovakvim stvarima nema informacija službenih u Americi. A podsjetimo se, na primjer, da je Madeleine Albright kao mala djevojčica s tatom diplomatom živjela u Beogradu i normalno je da je onda bila naklonjena svojoj srpskoj dadilji. Saša. Jadranka Jureško-Kero javila se iz Las Vegasa.